ovdje sat vremena možda ovdje da bi tražio za sve novinare i snimatelje beneficirani radni staž, jer što sve morate slušat i da galame na vas od Pupovca do Sandre Benčić, ja bi tražio beneficirani radni staž za sve vas. Evo ovako, vidjeli smo ovdje kolege troje iz SDSS-a, u cijelom, u punom sastavu su došli i počeli su govoriti priču i zapravo se isvađati s vama novinarima radi jednog spomenika u Vrsima. Pitam gospodina Pupovca odavdje, gdje je doktor Šreter? Ako već kaže da pokojnik mora imati svoj mir za nagrobnu ploču na ćirilici, ja ga pitam za tisuću i nešto ljudi koji leže još pod zemljom hrvatskih branitelja, civila, žena, koje uopće nisu pronađene. Da ono što je SDSS zapravo u ovih 30 godina sio, sada žanje. To se vidi sad na primjeru Vrsa. Da odmah se ogradim, moji roditelji su sahranjeni na novom groblju u Vukovaru. Tamo je jedno 20% spomenika Srba koji su umrli napisano na ćirilicu. Nemam stvarno s tim problem. Ali imam problem sa 39 četničkih spomenika koji stoje u Republici Hrvatskoj. To su spomenici pobunjenicima, četnicima koji su poginuli za vrijeme Domovinskog rata, gdje stoji na spomenicima napisano počivaju na srpskoj zemlji. Da je SDSS došao prije 20 godina, stao ovdje pred vama novinare i rekao treba ukloniti takve spomenike, ne ćirilicu, nego sadržaj tih spomenika, onda bi ja rekao da je danas ova njihova tiskovna u redu i da stvarno to ne treba raditi. Ali, pošto SDSS o tome šuti, neće reći ništa, nek se zapravo hvata Šoškočanina i pokušava to reći da on uopće tamo nije sahranjen, da je taj mauzolej koji je u Borovu selu, gdje je ubijeno 12 hrvatskih redarstvenika, da je to zapravo na pravoslavnoj, od pravoslavne crkve zemljište i da tamo po njemu može biti dalje. Ne, ne može biti dalje. Nijedan spomenik koji vrijeđa većinski hrvatski narod ne bi smio biti na teritoriju Republike Hrvatske. Nek stavljaju spomenike u Srbiji, ko što vidimo stavljaju i Draži Mihajloviću, nek one rade u Srbiji šta god hoće, ali u Hrvatskoj bi se trebala znati pravila. Nažalost, ova trgovačka koalicija HDZ-a i SDSS-a nikad to neće napraviti, ali će uvijek doći ovako srceparajuće kao što je danas došao ovdje i pozivat se na Ustav, pozivat se na zakone. Ja ga pozivam i na zakone i na Ustav da kažu gdje je dr. Šreter, gdje je tisuću i nešto nestali. Gospođa Jeckov vrlo dobro zna da su se otkopali jedan dio tijela na Petrovačkoj doli, kad spominjemo već smeće, to vam je u Vukovaru kao u Zagrebu Jakuševac, da su tamo iskopani hrvatski branitelji nakon 30 i nešto godina. To je pravo pokojnika na mir, to je trebalo davni dana reći, to njezini sumještani znaju, ali su šutili 30 i nešto godina i šute i dan danas. Prema tome, evo, ako imate kakvo pitanje, vrlo rado. Ali mislim da sam bio jasan.